Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Draga braćo i sestre, često znamo, pogotovo po medijima, čuti kako je naša vjera privatna stvar. Kako je moja vjera moja privatna stvar, ja to ne trebam nikome govoriti niti pokazivati. Međutim, može li naša vjera biti privatna stvar? Ako sam ja vjernik, ne mogu ja vjerovati sada ovdje i kada dođem na svoje radno mjesto da to jednostavno prestane. Ne mogu biti vjernik danas, a sutra postati nešto drugo. Vjera nije i ne može biti moja privatna stvar. Zašto? Zato što sve moje riječi, sva moja djela i moje ponašanje moraju proizlaziti iz moje vjere. Ja činim ono što vjerujem. Ja govorim ono što vjerujem. Ja živim život po svojoj vjeri. I zato, ne da vjera nije privatna stvar, nego bi naša vjera trebala isijavati iz nas. Naša vjera bi trebala govoriti iz naših djela, bez puno riječi. Sveti Franjo je govorio, naš utemeljitelj, neprestano propovijedajte, a ako je potrebno, koristite i riječi. Zašto vam ovo želim reći? Želim vam staviti na srce kako je bitno moliti za vjeru. Zato što se sve u životu može izgubiti. Pa tako možemo izgubiti i svoju vjeru. Vatra, ako je ne održavamo, ona će se ugasiti. Vatru je stalno potrebno ražarivati, potrebno je čuvati taj plamen, ne dopustiti joj da ugasne. I zato je isto tako potrebno hraniti našu vjeru, ne dati joj da ugasne. Hraniti je Svetim pismom, sakramentima, molitvama, ne dati da nestane iz našeg života. Jer tako lako, živeći u ovome svijetu, može nam se dogoditi da izgubimo svoju vjeru. A vidimo u današnjem evanđelju kako se i Isus iznenadio. Zamislite, Isuse, iznenadio. Zašto? Zato što je našao vjeru u Kafarnaumu, u gradu u kojem nije očekivao da će naći vjeru. Zato što je Kafarnaum bilo trgovačko središte i Kafarnaum je bio pod rimskom vlašću. I bilo bi logično da će vjeru naći bilo gdje drugdje, samo tu ne. Ali upravo tamo gdje je najmanje očekivao da će naći vjeru, Isus kaže, nigdje ni u Izraelu ne nađoh tolike vjere. Tamo gdje je najmanje očekivao. I nekako razmišljajući o ovom evanđelju, na srcu mi je bilo kako je potrebno naći Boga tamo gdje mu se najmanje nadaš. I kako je prekrasno naći Boga kad pomisliš da ga uopće nema. Koje su to situacije? Lako je vjerovati kada nam sve ide dobro u životu. Ali kada te pritisne križ, kada te pritisne patnja, kada te pritisne bolest, kada te pritisne život i kad pomisliš da nema izlaza, kako je prekrasno baš u tim situacijama naći Boga. Kako je prekrasno naći Boga u svojoj bolesti, kad si nemoćan. Imao sam toliko lijepih iskustava kad su ljudi sa toliko bolesti na svome tijelu, ali su mirni. Ti vidiš na njima mir, iako im se tijelo raspada, umiru,
Ti vidiš na njima mir na njihovom licu zato što imaju Boga u srcu. I kad to imaš, sve ostalo postaje nebitno. Ima jedna stara izreka, kaže, brod neće potonuti zbog vode koja je izvan njega, nego zbog vode koja je u njemu. Mogu biti silni valovi izvan broda, on neće potonuti, ali je problem kad je voda u brodu, onda tone. Isto je tako s nama. Kad imamo Boga u životu, mogu biti toliki valovi, mogu biti tolike protivštine, križevi. Mi smo mirni, mi smo sigurni, zato što Krist s nama plovi. I vjerujem da ste toliko puta u svome životu osjetili i križeve, da ste osjetili i smrt drage osobe, da ste osjetili i gubitke, da ste osjetili i da vam više ništa nema smisla, da ste se, vjerujem, zapitali, pa Bože, ima li te? I kako je potrebno baš u tim situacijama pronaći Boga. Isus je bio svjetlo u tome gradu, Kafarnaumu, u gradu tame, a prijevod toga grada znači grad utjehe, selo utjehe. Isus je bio svjetla točka toga grada. A mi najbolje znamo da zvijezde vidimo tek kad je mrak. Sada zvijezde postoje, ali ih ne vidimo od svjetla. Tek kad padne mrak, tek onda vidimo ljepotu zvijezda. Isto je tako s Bogom u našem životu. Kad ti padne tama na dušu, kad ti padne tama na srce, kad te pritisne život, kako onda prekrasno Bog zablista u tvom životu. Kako prekrasno zablista nebo. Ako pogledamo, ako dopustimo Bogu da uđe u naše živote. I zato ono što želim reći i sebi i vama, dopustite Bogu da uđe u vašu tamu. Dopustite Bogu da uđe u nered vašeg srca. Dopustite Bogu da uđe u svaki tvoj problem. Dopusti Bogu da uđe u svaku tvoju bolest, u svaki tvoj križ. Dopusti Bogu da uđe u svaki tvoj neriješen odnos sa mužem, sa ženom, sa djecom, sa obitelji. Dopusti Bogu da uđe u svaku poru tvoga života. Mi često mislimo, pa nedostojan sam, Bogu se neću svidjeti. Idem se malo popraviti, pa ću onda početi vjerovati. Idem se malo popraviti, pa ću onda početi moliti. Ako to budemo čekali, nećemo nikad započeti. I zato već večeras, neka nam ova sveta misa bude poticaj da stvarno pustimo Boga u sve pore svoga života. Jer kako je lakše nositi križ kad znaš da Isus s tobom nosi tvoj križ? Kako je lako prolaziti kroz patnju i bol ako znaš da tu patnju možeš nasloniti na Isusovu patnju? Isus svemu daje smisao. Zato mu dopustite da dadne smisao i svim vašim trpljenjima. Često za sebe mislimo da smo grešni, da smo nedostojni, da ne možemo. Možda je i tako. Možda je to istina. Ali ako ne mogu ja, može Isus u meni. Ako nisam sposoban ja, sposoban je Isus u meni. Ako neke stvari ne mogu učiniti ja, itekako to može učiniti moj Bog. Ali Bog u našim životima ne čini ništa silom. Bog želi naše dopuštenje. Bog želi naš poziv. Bog želi da mu otvorimo vrata. I zato nemojmo dopustiti da Isus čeka. Nemojmo dopustiti da Isus kuca. Nemojmo dopustiti da Isus stoji pred našim zatvorenim vratima. Otvorimo vrata svoga srca Isusu. Dopustimo mu da uđe u taj nered kojeg se stidimo. Dopustimo Isusu da uđe u svu našu prljavštinu, u sve naše grijehe. Da svojom riječju počisti sve ono što nije od njega. Da nam dadne novi život. Da nam dade novi početak,
jer On to uistinu i može. I zato neka naša večerašnja molitva bude: ja znam da ja ne mogu, ali znam da Isus može u meni. Amen.